ono, što više gledaš Osijek pod Zekićem, sve sam manje mišljenja da, da može ukomponirati caktaša mjera za Lovrća skupa. Mislim da će jedan od njih morat biti žrtvovan žatvo, i da prema samo sudeći to bi mogao biti Mio Caktaš, jer drugačiji profil veznjaka trebaju u sredini da prati Neašmića, ok, preko Dravac je sad tu, ali taj treći veznjak je netko tko bi puno bliže trebao biti Pušiću, e, Jugović sa, sa sad bi se trebao vratiti u, u formu, trebao bi, trebao bi doći u ekipu, on je netko tko bi mogao biti prva zamena ili čak upast umjesto preko dravca, u stvari da imaš tu neku rotaciju, jer generalno ne, nekad imam čak i dojam da Osijek bespotrebno radi sve izmjene da bi samo napravio jer u nekoliko navrata uvođenje Brleka nije donijelo ništa pozitivno za momča. Njegova svježina kada uđe iz klupe nije donijela ništa pozitivno i čak si izgubio neke stvari u izgradnji napada i kontroli, kontroli svoje igre, zadržavanju lopte, zadržavanju posjeda, osmišljavanju izgradnji napada kada ti je on na terenu i ne znam nemam ne osjećaj da, da Brlek isto ima nekakvu ulogu u trenutnoj igri Osijeka koja, koja im može u potpunosti poslužiti, pogotovo ako ga se stavi u kombinaciji s nejašmićem ili ne ti Bože umjesto nejašmića. Onda osijekova igra prilično puno pati.